najbitnijim mineralima koji će u najboljoj perspektivi kontrolirati vašu tjelesnu težinu na najbolji mogući način. I zato za sve vas koji vas interesira kako ćete kontrolirati vašu tjelesnu težinu, na prvom mjestu ću vam preporučiti jedan mineral koji se naziva kalcij. I kada govorimo o kalciju, on je ključan za razvoj kostiju, zdravlje srca i mišićnu funkciju. Kalcij je usko povezan sa učincima za upravljanje težinom, posebno za pretile i osobe prekomjernom tjelesnom težinom. Istraživanja pokazuju da je pridonijelo adekvatnom održavanju unosa kalcija ograničavanje kalorija ovoga tipa. Jer osobe kada imaju prekomjernu tjelesnu težinu imaju naravno skroz kontinuiranu potrebu za što je više moguće hranom. Studije su u potpunosti jasne. Vi kada imate kroničan nedostatak kalcija u vašemu tijelu imate puno veću šansu za prejedanjem, odnosno prevelikom konzumacijom specijalno one loše hrane. Zašto je nama tu kalcij izvanredno bitan? Dakle, kad imamo adekvatnu količinu kalcija u našemu tijelu, sam kalcij je djelotvoran u procesu koji se naziva termogeneza. Mi kada govorimo o termogenezi, kalcij upravo povećava temperaturu jezgre našega tijela, što povećava našu brzinu metabolizma, omogućujući našemu tijelu da učinkovitije pretvori hranu u energiju. I kako bi se dodatno povećao potencijal sagorijevanja masti i minerala, pokazalo se da kalcij povećava oksidaciju masti dok reguliranje, dakle i naravno reguliranje šećera u vašoj krvi. I to je ono što je kalcij izvanredan i zašto je jako bitan za vašu naravno tjelesnu težinu. Jer on će poticati između ostalog i sagorijevanje onih masnih naslaga u vašemu tijelu na puno boljoj perspektivi. Vaš metabolizam je naravno bolji, adekvatniji i vi imate puno manju šansu da uopće dobijete prekomjernu tjelesnu težinu. I upravo iz te perspektive kada je kalcij prisutan u našem probavnom traktu stimulira crijevne stanice da oslobode hormone koji signaliziraju gušterači da oslobodi inzulin. Ovaj proces sprečava skokove i padove šećera u krvi, a istovremeno održava našu razinu energiju dosljednom. Sve čimbenike koji nas odvraćaju od jedenja apsolutno one loše hrane, loših namirnica i svega onoga što nas uvijek praktično potencijalno deblja. Jer u velikom broju slučajeva, a to je danas u iznimno velikom postotku, ljudi imaju prekomjernu tjelesnu težinu upravo iz perspektive enormnog kumuliranja jako loših namirnica redovito i normalno da mi povećavamo tjelesnu težinu, a ona je preteča praktično velikom broju bolesti i oboljenja danas koji izazivaju teške posljedice za zdravlje. Dakle, prvi mineral koji će kontrolirati vašu tjelesnu težinu, morate ga imati u dovoljnim količinama, apsolutno će biti kalcij. Drugi mineral koji je nevjerojatno bitan, i ovo će sad vas jako iznenaditi, biti će vam jod. Jod kao takav, i ovo nam je ključno zapravo reći iz kontroliranja tjelesne težine. Praktično najbitnija žlijezda u našemu tijelu za kontrolu tjelesne težine biti će nam štitnjača. To je ona mala leptirasta žlijezda koja se nama nalazi ovdje u otprilike malo ispod sredine samoga ždrijela. Ona je odgovorna za veliki broj funkcija našega tijela, specijalno za održavanje normalne tjelesne težine, kontrolu temperature i kontrolu onoga jako bitnoga metabolizma. I zato osobe koje imaju problema sa kroničnim nedostatkom joda, vi ćete u velikom broju slučajeva imati problema itekako sa naravno štitnjačom, a posljedica problema sa štitnjačom, vi ćete se u velikom broju slučajeva imati prekomjernu tjelesnu težinu. Jer što govorimo, najveća koncentracija joda je u štitnjači, čak 20 i 40 puta veća nego u krvotoku. Da imamo adekvatnu količinu joda u našemu tijelu, naša štitnjača puno bolje funkcionira. Čim naša štitnjača radi kako bi trebala i adekvatno, dakle mi ćemo puno bolje kontrolirati one hormone, specijalno one hormone koji izazivaju osjećaj gladi, osjećaj sitosti, manje ćemo se prejedati i generalno naša situacija će biti bolja. Međutim, mi čim nemamo dovoljno joda u našemu tijelu, naša štitnjača loše funkcionira i imamo puno veću perspektivu da se debljamo. I treći mineral koji će biti ključan za vaše prekomjernu tjelesnu težinu, i to će velikom broju osoba biti jako čudno, biti će jedan mineral koji se naziva krom. Opet govorimo, ovo je sve utemeljeno u znanstvenim studijama koji su pokazali da kroničan nedostatak samoga kroma potencira puno veću šansu od prejedanja.
Mi kada govorimo o samome kromu, specijalno govorimo da poremećaj prejedanja definirani kao konzumacija neobično velike količine hrane zajedno sa osjećajem gubitka kontrole nad dijelom. Ono što se zapravo događa, istraživanja su otkrila da članovi osoba koji imaju dovoljno kroma, odnosno skupina, imali su smanjenu učestalost prejedanja. Dakle, ovo ćete mi lijepo shvatiti. Dakle, kao i uvijek, istraživanja su imala skupine koji su imali adekvatnu količinu kroma i unosili duži vremenski period, sa drugom, recimo, skupinom koja to nije radila. I definitivno istraživanja pokazuju da imate puno veću perspektivu konzumiranja previše hrane, dakle i debljenja ako nemate kroma u vašem tijelu, i što je još bitno, krom će vam igrati jednu od onih bitnih uloga u procesu, dakle, normalne funkcije inzulina u našem tijelu. Jer rekli smo puno puta, primarni izvor energije, dakle, biti će ono što mi pojedemo na dnevnoj bazi. Inzulin kao takav je tu nama bitan da kontrolira razinu šećera u našoj krvi. Mi, ako nemamo dovoljnu kontrolu, naravno, inzulina, imamo puno veću šansu, naravno, od prekomjerne tjelesne težine. I apsolutno je jasno, dakle, krom će vama izvanredno, dakle, kontrolirati vašu tjelesnu težinu, kontrolirat će one hormone koji izazivaju osjećaj gladi i osjećaj, dakle, sitosti, i na najbolje mogućoj perspektivi ćete puno bolje sagorijevati masne naslage, čak i održavati onu mišićnu masu.